Zdravo, evo nešto zanimljivo. Analiza iznad mišljenja. Jedna od najvećih iluzija savremenog doba jeste uvjerenje da je mišljenje jednako znanje. Danas svako ima mišljenje o Bitcoinu, kriptu, akcijama, inflaciji, Fedu, BlackRocku, budućnosti novca. Svako ima osjećaj, stav, doživljaj. Ali tržište ne plaća mišljenja. Tržište plaća analizu. Ne zanima ga šta ti misliš, nego šta zaista znaš i kako postupaš na osnovu onoga što je provjerljivo. U svijetu u kojem su društvene mreže pretvorile subjektivni dojam u javnu valutu, investitor koji želi da preživi i napreduje mora napraviti jedan težak, ali presudan zaokret. Od mišljenja ka podacima, od dojma ka analizi, od meni se čini ka ovo pokazuju brojke. Zato ova cjelina nosi naziv analiza iznad mišljenja. Nije poenta da postaneš hladna mašina bez emocija, nego da naučiš da emocije i subjektivne dojmove staviš na svoje mjesto, u privatne razgovore, u lične dnevničke zapise, u unutrašnje dileme, a ne u centar svojih financijskih odluka. Kada uložiš novac na osnovu nečijeg mišljenja, bez provjere, ti bukvalno predaješ svoju budućnost tuđoj percepciji. Kada uložiš na osnovu podataka, analize, jasne logike i razumijevanja rizika, ti preuzimaš odgovornost i moć. Razlika je ogromna. Hvala što ste gledali. Pretplatite se za više sadržaja.